Od 17 projektnih aplikacija, koliko ih je pristiglo na dva javna poziva, odabrana su četiri koja u cijelosti zadovoljavaju kriterije razvojnog programa Ujedinjenih naroda u Bosni i Hercegovini. Ovi projekti će se sprovoditi u sklopu aktivnosti jačanja kapaciteta organizacija civilnog društva i jačanja saradnje sa lokalnim vlastima. Zadovoljstvo mi je ovo što ćemo sudjelovati zajedno sa UNDP-om i zajedno sa ovim udrugama u realizaciji tih projekata, jer općina Livno financira 30% od ovih ukupnih sredstava. Ukupna vrijednost projekata je 140 tisuća maraka i značajni su za lokalnu zajednicu, a jedan od njih, vrtić otvoren za svako dijete, od iznimne je važnosti za specifične kategorije djece predškolskog uzrasta. Cilj projekta je integrirati djecu s poteškoćama u razvoju i djecu iz socijalno ugroženih obitelji u vrtić, s tim da mi tu pomažemo i kroz uključivanje 5 asistenata sa biroa predškolskog usmjerenja, koji će kroz rad u vrtiću u našem projektu realizirati ujedno svoje stažiranje pripravničkog. Uz spomenuti klub ugovore su potpisali Udruga građana Guber za projekt Oči vide, ruke rade. Udruga paraplegičara i oboljelih od dječje paralize za projekt I vi ste naši sugrađani, te Vijeće mladih Livno koje je apliciralo s projektom Ideje jednoga za ideje drugih.